podvodni kompasi i navigacijski instrumenti. Sljedeća tehnika za podvodnu navigaciju, koja je posebno učinkovita u situacijama u kojima nema prirodnih orijentacijskih točaka, je navigacija sa instrumentima. Kompas i dubinomjer nam pomažu u mnogim situacijama, pretvarajući osjećaj nelagode uzrokovan spoznajom da ne znamo gdje smo, u osjećaj sigurnosti uzrokovan poznavanjem svoje trenutne pozicije i znanjem da smo sposobni vratiti se na svoju polaznu točku. Upotrebljavajući samo dubinomjer možemo pratiti batimetričnu rutu na nagnutom podvodnom terenu. Ako ostanemo na istoj dubini u oba smjera, vraćamo se vrlo blizu liniji po kojoj smo došli, a to će nas dovesti do naše početne točke. Upotrebljavajući kompas sposobni smo riješiti većinu situacija. Suvremeni ronilački kompasi imaju magnetnu iglu koja reagira na zemljino magnetsko polje, uronjenu u tekućinu koja ublažuje gibanja i umiruje rotiranje igle. Sve zajedno smješteno je u kućište s prozorčićem kako bi vidjeli ružu i jednostavno očitali smjer. Crta koju zovemo linija povjerenja označena je na staklu kompasa i predstavlja smjer napredovanja. Kompas ima prozorčić za očitanje skale, tako da plivajući gledamo kompas i pratimo smjer. Kompas ima označeni rotirajući prsten koji poravnavamo s ružom kompasa, to nam omogućuje čuvanje smjera ili njegovo mijenjanje. Kada odredimo smjer, poravnamo liniju povjerenja sa našim smjerom i okrenemo prsten tako da se poravna oznaka 0 stupnjeva i oznaka sjevera na ruži kompasa. Smjer čuvamo tako da tijekom plivanja održavamo to poravnanje. Oznaka na drugoj strani koristi se za suprotni smjer. Navigacija sa kompasom je vrlo precizna, naravno uz pravilnu upotrebu. Greška je, na primjer, ako na početku ne poravnamo pravilno liniju povjerenja sa našim smjerom. To se često dogodi ako nam je kompas krivo postavljen. Jedna od uporabnih metoda u primjeru ručnog kompasa je da ispružimo ruku, zatim savijemo drugu ruku na kojoj je kompas i sa njom se uhvatimo za lakat ispružene ruke. Na taj način će linija povjerenja biti poravnana s istegnutom rukom te posljedično i sa našim tijelom. Ako upotrebljavamo kompas na konzoli, uhvatimo konzolu s obje ruke, ispružimo ruke i laktove prislonimo uz tijelo. Na taj je način kompas poravnan sa tijelom. Moguće je upotrebljavati kombinacije različitih tehnika navigacije. Upotrebu kompasa kombiniramo sa prirodnim orijentacijskim točkama i dubinomjerom. Smjer se računa matematički. Za određivanje novog smjera, u primjeru da se okrećemo u smjeru ukazaljke na satu, trebamo prijašnjem kutu dodavati ili suprotno oduzimati određenu vrijednost kada se okrećemo u smjeru suprotno od ukazaljke na satu. Pogledajmo to u praktičnom primjeru. Izvodimo tehniku kvadrata u smjeru ukazaljke na satu. Krenemo sa smjerom od 40 stupnjeva, kada dodamo 90 stupnjeva, sljedeći smjer je od 130 stupnjeva. Zbog toga postavimo rotirajući prsten na 130 stupnjeva i okrećemo se dok se kompas ne poravna sa tom vrijednošću. Sada krenemo sa plivanjem u tom smjeru. Sa sljedećih 90 stupnjeva vrijednost će biti 220 stupnjeva. Postavimo prsten i okrećemo se dok se kompas ne poravna sa tom vrijednošću, te nastavimo sa plivanjem. Sljedećih 90 stupnjeva nam da 310 stupnjeva. Ponovimo postupak. Kod sljedećeg okreta, odnosno kod sljedećeg dodavanja 90 stupnjeva, dobivamo 400 stupnjeva koji nisu označeni na kompasu. Ipak, gledajući na to da krug iznosi 360 stupnjeva, dolazimo do našeg smjera od 40 stupnjeva. Sa kompasom možemo preplivati komplicirane rute. Pri tome, sa nekom od metoda koje smo prije spominjali, moramo mjeriti udaljenosti.
Na sličan način fiksiramo lokaciju, naš položaj jednostavno utvrdimo tako da odredimo dvije orijentacijske točke i uz upotrebu kompasa nađemo smjer po kojem ćemo doći do tamo. U tom je primjeru preciznije ako je kut poravnavanja između orijentacijskih točaka 90 stupnjeva.